te mjere. Te mjere i te mjere do 1.6. su. Odnose se na smanjivanje rashoda, na povećanje prihoda i na provođenje reformi. I sve će biti teže jedno od drugoga. Pritom valja razlikovati novine koje tu postoje. Međunarodni monetarni fond danas djeluje i može djelovati puno konstruktivnije. I to treba ozbiljno iskoristiti. I valjda to ljudi znaju. Točno je samo sljedeće. Međunarodni monetarni fond neće nam dati novce da krpamo svoje deficite. Ali će nas obilno pomoći u svim drugim aktivnostima. I sad treba pametno smisliti kako to o čemu ja govorim. Smanjenje prihoda, povećanje rashoda i reforme uklopiti u taj projekt.